Oni su prijatelji našeg zdravlja. Liječnici u Hrvatskoj obilježavaju svoj dan. I to u spomen na osnutak prve hrvatske liječničke udruge prije 147 godina. 1874. godine 21 liječnik se skupio i zaključio je da bi trebali nešto napraviti za unapređenje liječničke struke u novim sticanjima novih znanja, novih vještina, sve na dobrobit naroda kojem oni u principu služe kao liječnici. A koliko je od tada medicina napredovala, ondašnji liječnici, kaže primarius Leko, ne bi vjerovali. Nama koji živimo jedan život i koji smo profesionalci 40 godina, čine se stvari nebitne, čine se nedovoljni pomaci. Međutim, sad zapamtite da imate transplantacije, da imate autotransplantacije, dakle sami sebi ostavljate organe, odnosno koštanu srž za transplantaciju, da imate genetsku terapiju, da imate pametne lijekove koji točno idu na određeni dio bolesni koji je, da imate vrhunske mogućnosti kirurške operacije, da imate potpornih terapija masu od uređaja za održavanje cirkulacije onih takozvanih respiratora, pročišćavanja krvi, razno raznih tipova umjetnih bubrega, uglavnom fantastično. No danas je biti liječnik i veliki izazov. To nije posao, nažalost, to je zvanje. Ja tvrdim da se niko od nas od kuće na telefonu neće ne odazvati pozivu. Dakle, svako će se od nas javiti na poziv upućen s posla u navečer, u popodnu 11-12 sati, znajući da ga ne zovu pitati kako je i šta radi, nego da je očito negdje se našao pred problemom koji bi možda on mogao pomoći riješiti. Jer, tvrdi, Hipokratova zakletva nije izgubila na snazi, a biti liječnik u drugi plan stavlja sve ostale obveze i dužnosti. Potvrdili su to naši liječnici u proteklih godinu dana herojske borbe s COVID-om. Ponekad stvarno bude jako gadno, međutim, znaš da pokušavaš nekome spasiti, poboljšati i omogućiti život, onda sve prođe lakše. Prvi put smo u životu rekli da nam je turnus od 12 sati jako dug, da nam je dežurstvo 24 sata jako dugo. Zašto? Zbog zaštitne opreme, zbog specifičnih uvjeta rada i zbog teških uvjeta u principu rada. I cijelo vrijeme razmišljaš o tome da ne da li ćeš ja dobiti COVID, to nije bitno, nego da li ću ja nekom prenijeti to. Danas je u Hrvatskoj aktivnih 16.000 liječnika. Još uvijek nedovoljno, posebno određenih specijalnosti poput kirurških. U općoj bolnici u Slavonskom Brodu indikativno nedostaje pulmologa, kardiokirurga i logopeda. To će biti sigurno sređe, ja se ne bojim, ja samo znam da uskoro dolazi pulmolog koji je kvalificiran unutar sljedećih nekoliko mjeseci. Kardiokirurgija je sljedeći sigurno logični korak razvoja Brodske bolnice, ali o tome će sigurno reći puno više menadžment koji je životno zainteresiran za to. I mi sukladno veličini svemu u principu jako dobro kotiramo, jako dobro stojimo, jer bilo gdje se mi pojavimo, oni su ti zbroda, oni su ti dobri. No od samih početaka svih liječničkih aktivnosti cilj je isti. Zaštita zdravlja naroda i skrb o svim pripadnicima liječničke profesije. Ne izostaju vrhunski dosezi, stručni i znanstveni, ali i ljudski. Kao što rekoh, liječnik nije zanimanje nego zvanje. Jednog dana će vam to sigurno poslati mladim kolegama koji budu poslati zvanje uz zanimanje, koje će donijeti puno lijepih i puno ružnih trenutaka, ne ružnih tipa još što to ne valja, nego teških trenutaka razočaranja, umora i svega ostalog, ali za ono jedan lijepi osmijeh, za spašen jedan ljudski život vrijedi toga puno napraviti. A za njih i njima na raspolaganju uvijek su u zajedničkoj misiji Hrvatska liječnička komora, Hrvatski liječnički sindikat i Hrvatski liječnički zbor.